Dobar dan, želi vam ekipa Televizija Student. U idućih 15 minuta donosimo vam opasnosti lažnih vijesti, ali i nekoliko pozitivnih novosti sa Stomatološkog fakulteta. Dani medijske pismenosti su iza nas. Mi smo još jednom čuli kako je važno razvijati kritičko mišljenje i ne nasjedati na sve što vidimo i čujemo. To je studentima novinarstva poručio stručnjak za medijsku pismenost Miko Salo. Inače, osnivač finske platforme za provjeru točnosti informacija. As you know, we like facts. We nourish credibility and professionalism in the media and public institutions. We research new phenomena and we strongly support media literacy. But we are also great hosts and we are happy to host you all today in the second Croatian Media Literacy Days. Today's issue is a fundamental political issue. And it's not only a political issue, it is an issue which fundamentally combines two divisions of the Faculty of Political Science. And those two divisions, the study of journalism and the study of political science, should operate as two lungs, two parts of the same lung. We should breathe together. Od 8. do 12. travnja održavaju se Dani medijske pismenosti. Fakultet političkih znanosti ugostio je Mika Salu, osnivača finskog Fakta Bara. To je platforma koja se bavi provjerom točnosti informacija. Na predavanju se također govorilo o važnosti kvalitetnog novinarstva, provjere točnosti informacija te o medijskoj pismenosti. I would encourage to see fact-checking more as an approach. And what is important in fact-checking is the method, not necessarily always the fact-checks that are, of course, interesting and important. But if you do the fact-check properly, you explain your case, you open up the stories, how do you end up to that one? The fact-checks have an afterlife as a media literacy material, at least in our case. The journalist fact-checkers and researchers can be a very good resource there because, I mean, you are, let's say, media literate people compared to many of your fellow citizens. With the media literacy efforts, I mean, you have to start nowadays very young. It's crucial, and I think in the beginning, at least in Finland, we have to get the teachers on board and the kind of multipliers on board, and then gradually really start from a very young people to the old people. With everybody have a little bit their own challenges as well, but especially the youngsters are completely in different situation, and ideally there could be some sort of exchange between the different generations. Thank you for having me. Thank you. Pa predavanje je definitivno bilo zanimljivo. Mislim da smo iz predavanja mogli shvatiti koliko je zapravo kompleksno to pitanje fact-checkinga i koliko mi tu kao Hrvatska pogotovo možemo i moramo naučiti od nekih drugih zemalja. Puno toga smo naučili. Ja osobno nisam znala da iz jednog klika ima tako nekih drugih dimenzija na koje oni to mogu ne samo za oglašavanje, ova neka obična, nego i za te neke, ajmo reći, neke te političke dimenzije da mogu manipulirati nama i tako neku nam možda propagandu gurati. Mislim da će trebati jako dugo vremena da se tako nešto implementira kod nas, jer se jako puno toga mora mijenjati što od samog fact-checkinga, što od same države, što od samih zakona i ljudi, naravno. All the confusion in the information ecosystem that we have, there is a risk that it creates a kind of situation that we are all just, you know, that you cannot trust anything anymore. Of course, that's a risk, and that's a one tactics of the disinformation as well, to just like making people passive and skeptic. And that's what I said, that you still need to believe in something and hopefully something good for the society. Dani medijske pismenosti su iza nas, ali važnost ostaje ista. Bilo da se student, srednjoškolac, roditelj, potreba za medijskom pismenošću postaje sve veća. Studij na engleskom ne mora biti samo u inozemstvu. Stomatološki fakultet u suradnji s Medicinskim fakultetom u Zagrebu nudi studij dentalne medicine na engleskom jeziku. Ali i ljetnu školu na koju dolaze inozemni stručnjaci. Pa Stomatološki fakultet Sveučilišta u Zagrebu najstarija je samostalna visokoškolska
institucija u Republici Hrvatskoj. Znači, nije samo najvažnija u akademskom smislu, nego općenito u području dentalne medicine. Imamo nekoliko programa koje nudimo, to je šestogodišnji integrirani preddiplomski i diplomski studij na hrvatskom jeziku. Od 2017. godine imamo isti takav program na engleskom jeziku, na kojeg smo jako ponosni. Osim toga imamo doktorski studij na hrvatskom i engleskom jeziku i dva poslijediplomska specijalistička studija, to je dentalna medicina i dentalna implantologija. Stomatološki fakultet u suradnji s Medicinskim fakultetom u Zagrebu uvodi studij dentalne medicine na engleskom jeziku. Ovaj projekt vrijedan je gotovo 1.800.000 kuna, a većinski se financira sredstvima iz Europskog socijalnog fonda. Cilj projekta je bolje upoznati studente sa stručnom terminologijom na engleskom jeziku, koja je izrazito važna u daljem znanstvenom radu i međunarodnoj suradnji. Kroz program internacionalizaciju koji smo također potpisali 2018. u 10. mjesecu, apsolutno ćemo dići kvalitetu našeg studiranja, ne samo što smo omogućili studij na engleskom jeziku, nego ćemo i našim nastavnicima omogućiti usavršavanje njihovih nastavničkih kompetencija. To imamo u programu predviđeno za 40 djelatnika, oni su to do sada već i prošli, moram priznati da su bili izvrsni komentari, bili su prezadovoljni s programom. Zasigurno mogu slobodno reći da je Stomatološki fakultet postigao jedan vrh u svome radu, u svojoj međunarodnoj prepoznatljivosti, a tome pridonosi i uspostava projekta internacionalizacija visokog obrazovanja. Pisala sam morfologiju na engleskom. Kako sam taj predmet slušala već u prvom semestru, zapravo sam htjela nadograditi to svoje znanje sa engleskim terminima vezano za dentalnu medicinu. Proveo sam jedan semestar na Erasmusu u Njemačkoj. Iako se tamo u svakodnevnom radu inzistira naravno na korištenju njemačkog jezika, od svih studenata se očekuje da prate najnoviju literaturu, najnovija dostignuća, a to je naravno jedino moguće prativši literaturu na engleskom jeziku. Smatram da je to važno zbog nekakvih komunikacija sa našim budućim pacijentima. Ipak smo mi država u kojoj je dentalni turizam jedan veliki aspekt, te sam razgovor i zapravo način komuniciranja sa tim pacijentima je isto jako važan. Nastavnici ovog fakulteta prošli su obuku engleskog nastavnika kroz British Council i dobili znanje i vještine koje do sada nisu imali u načinu prezentiranja svoga znanja. Dovođenje stranih nastavnika kroz sredstva koja smo povukli kroz evropski projekt također će uvelike doprinijeti prepoznatljivosti našeg fakulteta. Projekt kojim se omogućuje hrvatskim studentima da upišu kolegije na engleskom jeziku u integriranom preddiplomskom diplomskom studiju, sveučilišnom studiju Stomatološkog fakulteta. I mislim da je to hvale vrijedan projekt gdje naši studenti mogu uvelike iskoristiti priliku u svrhu daljnjeg obrazovanja, u svrhu edukacije koja je danas zaista na engleskom jeziku najviše i u slučaju određenih projekata gdje mogu otići na Erasmus projekte, gdje im je naravno terminologija na engleskom jeziku izuzetno bitna, jer jezik na engleskom, odnosno engleski jezik i stručni jezik nije isto. Planiram upisati još kolegije, dakle, na višim godinama na engleskom jeziku, jer smatram, kažem, da mogu još puno toga naučiti i evo, zanima me i mislim da će mi dobro doći u budućnosti. Pa definitivno sada da će nam to omogućiti da lakše savladamo tu terminologiju stomatološku na engleskom. Tamo sam isto uvidio da mi taj engleska terminologija, stručna terminologija malo manjkava. Samim time naučiti terminologiju, naučiti sve ostale stvari, ono, puno više vrata otvara. Vidio sam koliko je zapravo korisno poznavati terminologiju i na drugom jeziku. Svaka struka ima specifičnu terminologiju i upravo bi nam ovi kolegi dali adekvatno znanje za objašnjavanje takvih stručnih termina. Rezultovanjem nekakvim istraživanjima ili nekakvim praksama ili specijalizacijama, masterima. Svakako bi proširila vidike u traženju posla te razmjena iskustava sa kolegama iz drugih zemalja. Hrvatski jezik nije sad baš internacionalni, s engleskim imamo onda više prilika otići u više zemalja raditi, što je većini
dobro se ne znam većini, ali većina ljudi planira se vani zaposliti. Puno lakše i jednostavnije sporazumijevali sa stranim kolegama, izmjenjivali nekakva iskustva, a mislim da bismo svi bili puno kompetitivniji na nekakvoj međunarodnoj razini. U sklopu projekta Studija dentalne medicine na engleskom jeziku u Zagrebu se organizira i ljetna škola pod nazivom Metode istraživanja dentalnih i orofacijalnih tkiva. Ljetna škola je besplatna i otvorena za sve studente dentalne medicine, a sastoji se od praktične nastave u laboratorijima i posvećenih seminara koje vode renomirani istraživači iz Europe, Amerike i Azije. Ljetne škole koje će u svom sadržaju imati temeljne istraživačke metode koje su primjenjive u području kojima se stomatologija kao struka bavi, znači područje orofacijalne regije. Primijetili smo da dosta kaskamo za sličnim ustanovama iz Zapadne Europe i Sjedinjenih Američkih Država u smislu koliko je temeljno istraživanje inkorporirano u kurikulum nastavni, a kasnije kada neko dođe do diplome, jako mali broj ljudi koji se odluče baviti znanošću opredjeljuje se upravo za temeljne istraživačke metode. Više naši kolege koji idu studirati doktorski studij odlučuju se na određene kliničke istraživačke poduhvate. Međutim, upravo sa ovim projektom nadamo se da ćemo uspjeti promijeniti jedan taj obrazac i da ćemo kroz 3 ljetne škole koje podrazumijeva ovaj projekt. Nadam se da ćemo dobiti dovoljan broj zainteresiranih ljudi koji će mijenjati taj jedan pristup istraživanju i da će ono što danas nije svojstveno za stomatologiju kao struku uskoro postupno postati svojstveno. Nama je ciljni broj naših studenata, ono što smo mi pretpostavili pa se nadamo da ćemo uspjeti to realizirati, 30 kroz 3 ljetne škole, dakle 10 naših studenata po svakoj ljetnoj školi. Ono što je eventualno jedan privlačni faktor je da nastavu koja bi se odvijala na engleskom jeziku u tim ljetnim školama bi provodili ljudi koji su, ajmo reći, nekakva naša krema iz dijaspore, ljudi koji su uspjeli se realizirati u znanstvenom smislu na svjetskom i europskom tržištu, jedna elita koja će pospješiti percepciju naših studenata o regenerativnim istraživanjima primjenjivim za sutrašnju, bolju, moderniju, interesantniju stomatologiju. Uz ovakve stomatologe svaki idući odlazak u zubara bit će manje stresan. A i mi smo bez stresa priveli kraju još jednu emisiju. Vidimo se ponovo sutra. Bok! Bok.